Dobar večer, poštovani gledatelji, gledate Budnicu. S nama je večeras s ozbiljnim povodom, s obzirom na čitav niz događaja u hrvatskom zdravstvu, od pandemije, od korone, a i prije više godina, s obzirom na proboj čitavog niza informacija s potencijalnim skandaloznim, dakle, onaj značajem iz klinike Sestara Milosrdnice u Vinogradskoj, saborski zastupnik, znanstvenik, kliničar, profesor, doktor Milan Vrkljan. Dobrodošli, dobro večer, dobrodošli, profesor. Dobro večer i hvala na pozivu. Odakle početi? Ja sam namjeravao večeras, i tako smo se otprilike okvirno i dogovorili, osvrnuti se svakako na ove događaje u hrvatskom zdravstvu, potencirano iz svega što se u zadnje vrijeme fokusirano događa na klinici gdje vi čitav život radite, gdje ste ostvarili vrhunske rezultate i gdje imate svoje ime i prezime, odakle potječete uopće u društvenoj strukturi u Hrvatskoj. A onda je tu čitav niz aktualno političkih pitanja. Nakon lokalnih izbora, transformacije na desnici, na ljevici, tu su inicijative ponovo, dakle, ovo srpsko-hrvatsko političko pitanje odnosu prema nekakvim takozvanim srpskim temama u Hrvatskoj, ali idemo početi zapravo, osvrnut ćemo se naravno na legendarni već antifašizam, odlazak premijera Plenkovića u Brezovicu i ostalim stvarima, ali idemo se na zakon o civilnim žrtvama, ako uspijemo, dakle, sve to pokrpati, ali idemo početi, dakle, od povoda. Što se to događa u Sestara Milosrdnice u Vinogradskoj klinici? Je li to incident ili je to, nažalost, pojava u hrvatskom zdravstvu, to što se dogodilo gore? Ja ću se najprije osvrnuti na Vinogradsku bolnicu i reći da je danas izabran novi ravnatelj Vinogradske bolnice, profesor Vagić. Osobno sam vrlo kvalitetno surađivao sa njim. On je surađivao sa mojim centrom, ja sam šef Zavoda za endokrinološku onkologiju i usko surađujemo oko pacijenata koji imaju tumore štitnjače i ta suradnja traje već preko 20 godina. Što se tiče njegovog stručnosti, apsolutno je čovjek pravi čovjek na pravom mjestu. Međutim, zdravstvo nije problem jednog čovjeka, zdravstvo je problem puno šire. Ja sam prije godinu dana, kad je bila kampanja za ovaj saziv Sabora, otvarao i otvorio teme hrvatskog zdravstva i govorio o tome. Tada je zdravstvo bilo dužno 10 milijardi kuna. Danas je dužno, unatoč tome što je ministar Marić u zadnje vrijeme ubacio 2-3 milijarde kuna u sustav, danas je zdravstvo dužno 15 milijardi kuna. 15 milijardi kuna, ja to ću ponovno kazati, bez obzira što to sam više put ponovio, da je to 5 Peljeških mostova. A u isto vrijeme to je pola proračuna Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje godišnjeg. Znači, mi smo dužni pola godišnjeg proračuna Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. To je vrlo veliki problem. Zdravstvo prijeti da izazove kolaps cijelog sustava. Vidjeli ste koliko je bilo napora i truda da ministar Marić ubaci 1, 2, 3 milijarde kuna u taj sustav. To se nije ni osjetilo. Nije se osjetilo radi toga što zdravstveni sustav je godinama, kako kadrovski, tako i financijski i posebno organizacijski, devastiran. Mi danas imamo situaciju da smo, recimo, zemlja u kojoj HZZO ne prati ishode liječenja za najvažnije bolesti. Prije svega mislim tu za kardiovaskularne bolesti, dijabetes i ove bolesti koje su najveći potrošači. Dijabetes troši 4 milijarde kuna godišnje sustava Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. U isto vrijeme mi ne pratimo ishoda liječenja, što ni jedna zemlja u Europskoj uniji se tako ne ponaša. Posljedica toga je da Hrvatska, unatoč tome što imamo sve inzuline koji su na tržištu Europske unije, imamo sve tabletice koje su na tržištu Europske unije za liječenje dijabetesa, Hrvatska ima najviše amputacija potkoljenica u Europskoj uniji od svih zemalja kao posljedica neliječenja ili nekvalitetnog liječenja dijabetesa. Tako možete ići od točke do točke. Zdravstvu treba jedan novi sustav. Mi smo zemlja koja ima jednaki ili veći broj CT, magneta, doplera, razne druge opreme nego jedna Češka, Slovačka, Poljska, čak i Slovenija. Nijedna od tih zemalja nema lista čekanja. Ja sam o tome govorio u zadnje vrijeme i o Saboru. Govorio sam i sad kad je bilo zadnje odbor za korupciju gdje je svjedočila profesorica Zadravec. Ja sam govorio o tome da je problem hrvatskog zdravstva
tamo gdje se dodiruje privatno i javno. U Hrvatskoj, nažalost, kao ni jednoj zemlji Europske unije, ne postoji mogućnost da šef klinike u isto vrijeme ima svoju privatnu bolnicu, privatni dom zdravlja, privatnu ambulantu. Ja sam pozvao ministra koji već godinu i par mjeseci, koliko je ministar, govori o tome da će se krenuti sa reformom zdravstva. Ja sam ga pozvao da donese jednu brzu odluku. Jednu odluku koju će se demonstrirati da se želi urediti sustav zdravstva. Namjere, da. Kao dobru namjeru kojom će se zabraniti ravnateljima bolnica da imenuju šefove klinika onih koji imaju svoju privatnu bolnicu, domove zdravlja, ambulante. Vi ste nedavno otvorili to pitanje. Ranije se to pitanje jedno vrijeme spominjalo pa je negdje zamrlo, ali vi ste to ponovo potencirali, to sam vidio i u Saboru i u medijima vani. Mnogi ljudi sa strane analizirajući gledaju stvari, vide zapravo u tome, to je neka vrsta prešutne pogodbe, pokušaja da se spriječe ljudi na visokim pozicijama, dakle u sustavu odlučivanja, vrhunski stručnjaci, da odlaze. Navodno im se onda prešutno uz plaće koje nisu na razini kakve bi se vama recimo mogle ponuditi u Njemačkoj, u Austriji, u ovim razvijenim evropskim zemljama s obzirom na ugled i znanstvenu poziciju koju imate, pa se onda prešutno tolerira to, rekao bi ovako, dakle, taj rad u fušu. Da, nije to. Ali to, nije je li to problem koji uvodi izravno korupciju, dakle, u sustav samog zdravstva? O čemu se tu radi? Je li to politički krimen ili je to zapravo nekakva samo zdravstvena To je puno dublji problem. Recimo, Hrvatska, unatoč ovome što sam rekao, broj aparata koji ima, Hrvatska ima najduže liste čekanja za bilo koju pretragu. S druge strane, ako vi hoćete unaprijediti sustav, onda se ne može dogoditi da, recimo, osiguravajuća kuća koja osigurava od nesreće u automobilskom prometu, godišnje inkasira, povuče od osiguratelja 240 milijuna kuna. A u isto vrijeme u sustav HZZO-a vrati 5000 kuna po jednoj ozljedi. Godišnje u Hrvatskoj ima 10000 ozljeda. Znači, te osiguravajuće kuće vrate u sustav HZZO-a 50 milijuna kuna. To su nevjerojatne. I to u sustav koji je tako bremeni, tako težak, toliko deficitaran i toliko radi sa problemima financijskim. Ja sam to postavio pitanje premijeru Plenkoviću. Zbog čega on dozvoli da ministar i direktor HZZO-a ne vode brigu o tome da se naplate ti novci, jer recimo vi kad dođete u bolnicu, u KBC bilo koji, imate upalu pluća, vaš izlazni račun je 12-13 tisuća kuna. Dođete sa stariji ljudi sa problemom sa prostatom, dođu sa uroinfektom, račun je 10 tisuća kuna. Kad vi nastradate u prometnoj nesreći i kad ležite u traumi mjesec dana i kad vam tamo sve šarafiće po vama pošarafe, stave vas na sve moguće rehabilitacije, nakon 5-6 mjeseci vi ste ponovno radno sposobni, osiguravajuća kuća za to plati 5000 kuna. Evo, to je samo jedan primjer nebrige. Da. I kad vi radite u jednom takvom sustavu, s jedne strane imate nebrigu, što bi se dogodilo, recimo, profesorica Zadravec, koju ja ne trebam biti odvjetnik, ne trebam biti odvjetnik ni smijenjenom ravnatelju Zovaku. Međutim, ako vama netko iz sustava dođe i kaže da postoji dokazi da su fakture koje su išle prema HZZO-u bile napuhane i da se s tim pogodovalo farmaceutskoj industriji, da li vi očekujete da direktor HZZO-a i ministar nastupe obranaški i uopće ne žele saslušati jednu osobu koja je do prije par dana vodila taj zavod? I što bi se dogodilo u Njemačkoj da netko iziđe sa podatkom da je Krankenkasse oštećena i za 100 eura? Mislim, to su nevjerojatne stvari i moram priznati da je javnost tu zapravo vrlo sklona poduprijati profesoricu Zadravec, iako ona pomalo djeluje u svojim medijskim nastupima egzibicionistički, međutim činjenica i pozicija koja ja je... Ja moram reći, ja sa profesoricom Zadravec u zadnjih 5 godina nisam popio kavu. Ja nemam njezin broj mobitela, ali ja govorim načelno. Da, naravno. Ja govorim načelno, da bi se sustav uredio, mora se imati dozvola Plenkovića, a onda ministar Beroš mora pokazati da je kapacitiran da to napravi.
tek sa ta dva uvjeta možemo očekivati majka svih reformi u Hrvatskoj, reforma zdravstvenog sustava. Može li se ta reforma napraviti s obzirom na premreženost? Mnogi će reći da godinama vaše kolege, čitav niz ljudi, su strahovito utjecajni, dakle, u visokoj politici, pogotovo u SDP-u i HDZ-u, koji su na neki način uvijek kontrolirali vlast, ili kao većinski partneri, ili u cjelini. Čitav niz ljudi, barem po zagrebačkim klinikama, su izravno infiltrirali ili se u sjeni strahovito utjecajni u tim strankama. Može li se, i međusobno su čak mnoge informacije objavljene interesno povezane preko čitavog niza drugih, trećih kompanija, farmaceutski ovi ili oni, može li se, dakle, doći do ozbiljne promjene tog zdravstvenog sustava bez šire reforme ukupnog državno-političkog poretka. Mislim, to je pitanje koje mnogi sumnjaju da zapravo ne samo da ne postoji volja, nego i moć, recimo, u HDZ-u. Da čak ni Plenković u ovom trenutku ili s druge strane, da je ne znam ko na čelu SDP-a, ne bi imao moć slomiti taj sustav bez jednog šire konsenzusa politički. Ne mogu se složiti s vama. Država, pitam, vlast, može sve. Da, istina. Onaj ko je na poziciji vlast, može sve. Ali ja ću vam pokazati jedan primjer kako HDZ i SDP dovode do toga da bude ovakva situacija u zdravstvu. 2000. godine SDP izabrao profesora Oreškovića da vodi jedan pilot projekt koji se radio u Koprivnici, gdje se trebalo pokazati kako treba funkcionirati njihov zdravstveni sustav. Nakon 2 godine potrošeno je 40 milijuna eura, dolara. 40 milijuna dolara. Što novaca Svjetske zdravstvene organizacije, što iz proračuna Republike Hrvatske. Nakon 2 godine Svjetska zdravstvena organizacija se povukla iz tog sustava jer je vidjela da je to praonica novca, jer je Orešković 70% svog tog novca isplatio svojim suradnicima kao intelektualne... Orešković je bio u vrhu uprave EPH, ili o njemu se radi. Tako je. I sad gledajte. On je bio kadar SDP-a. Kad je HDZ došao na vlast, kad je Sanader preuzeo HDZ, što se dogodilo? Taj Orešković je dobio, osnovao jednu firmu koja je bila kao investicijski fond i on je dobio 87 milijuna kuna od mirovinskih fondova od HDZ-a. Znači, kadar SDP-a, propadne mu projekt sa Koprivnicom, ode u EPH gdje napravi dug od 700 milijuna kuna, država to sanira kroz razne sustave, HDZ to sanira, da bi nakon toga on dobio osnovao firmu, a ta firma, znate što radi? Radi call center. Znači, kad vi zovete neku firmu pa ne možete dobiti informaciju, onda se uključi njihov agent i kaže izvolite što trebate, stoji vam na raspolaganju. Možete zamisliti ozbiljnost jednog takvog projekta u koji ulažu mirovinski fondovi u Hrvatskoj. Preko 80 milijuna kuna. Sad ja pitam, koji je to povod i koje su tu ideološke i svjetonazorske i financijski interesi da jedan HDZ dozvoli da se novac mirovinskog fonda ulaže u privatnu tvrtku SDP-ovca? Nema to veze ideologija, tu nema priča, to je samo pokriće. Osta Bogu, interes. Jasno. Ma čisti interes, jasno. Dakle, u principu. Kad mi to riješimo, onda će se moći riješiti problem zdravstva. Sviđa mi se vaš stav, država može se, ona mora se. Mora se. Dakle, vi na čelu svoje klinike Gar, u Vinogradskoj, vas niko neće pitat jeste li ovo ili ono, kad ste preuzeli taj posao, morate moći odraditi određene stvari. Država može sve. Recite, kad država može sve i kad bi trebala moći sve, ima li snage i volje i pameti da država, recimo, uredi, i to su me mnogi ljudi pitali, pogotovo uoči ovog razgovora, pripremi razgovora s vama, recimo u Zagrebu 6-7 klinika postoji. Na svakoj toj klinici, u Vinogradskoj, na Svetom Duhu, na Rebru, dole u Dubravi, dakle, postoje čitav niz, dakle, specijalni, dakle, klinika, kako bih nazvao, dakle, koliko zavoda, recimo, za endokrinologiju ima, koliko za onkologiju, koliko za, ne znam, očne bolesti, ovo i ono. I na svakom tom, dakle, svaki taj odio ima nekakve stručnjake svoje. Zašto ne urediti da na vašoj klinici, ako ste vi najbolji, navodim primjer, ne znam, jeste li ili ne, iako su vam vrlo respektabilne reference koje sam nedavno čitao na svjetskoj razini,
Ako imamo najboljeg stručnjaka svjetskog ranga, na jednom dijelu da se tu upravo formira, dakle, taj centar koji će biti referentan za cijelu Hrvatsku, a ne samo za Zagreb. A da nemamo disperziju radničkih klinika, koliko to usložnjava zapravo upravljanje, koliko to povećava troškove i koliko to pravi cijeli cirkus, pa čak i mogućnosti za ovu disperziju privatnih interesa i nekakve ostale stvari. Kako se to može riješiti? Hrvatskoj treba uređen zdravstveni sustav. Prije svega mora uređen biti kadrovski. Ja sam to rekao za bivšeg VD-a Vatavuka, da on mora imati odriješene ruke, da pozove sve jednog šefa zavoda ili klinike, sjedne s njim u jednom iskrenom razgovoru, vidi da li taj šef klinike ili zavoda pridonosi svojim imenom i prezimenom boljitku Vinogradske bolnice. I tako sve jedne može klinike. Može li on biti vama autoritet i čitavom nizu vaših kolega? I isključivo, ako to nema, onda on treba reći ti si krasan čovjek, moj si prijatelj, ali ti nisi kapacitiran da dižeš Vinogradsku bolnicu prema gore. No dobro, kako zdravstveni sustav ovo što ste pitali? Ključno je ovo, 30 milijardi kuna zdravstvenog sustava koji se svake godine potroši je dovoljno da zdravstveni sustav funkcionira bez lista čekanja i bez ikakvih trauma za naše pacijente. I da zadrži, dakle, to pitam, mogao bi, dakle, u okviru toga zadržati razinu usluga koje smo mi navikli, koje imamo. Evo, ja ću vam reći na jednom primjeru. Pacijenti u Hrvatskoj imaju pravo na sve inzuline. Otprilike u isto vrijeme i u Njemačkoj i u Hrvatskoj su stekli ta prava. I neosporno to je za pohvali da hrvatski pacijenti, dijabetičari imaju takva prava. Međutim, nakon par godina u Njemačkoj svega 30% pacijenata je prešlo sa humanog inzulina na analog. Analog je recimo sofisticiraniji, ali je kudi kamo skuplji. Znate što se u Hrvatskoj dogodilo? Nakon istih tih par godina, u Hrvatskoj 98% pacijenata je prešlo na analog skuplji inzulin. A imamo najgore rezultate u Europi i najveći broj amputiranih potkoljenica. Znači, nije problem u tome. Vi u isto vrijeme imate da naš dijabetički pacijent nema sestru koja ga može educirati, nema nutricionistu koji će ga naučiti testirati i kontrolirati kako se hrani. Vi nemate mogućnost da pacijentu svaki put kad dođe u ambulantu da mu skinete cipelu, pogledate prste gdje najčešće nastaju infekcije nakon dijabetesa. Znači, sustav ne funkcionira, a trošimo enormno puno novaca. A nije taj sustav samo, dakle, u ovom slučaju govorimo o zdravstvu, on se može, dakle, u gospodarstvu, u financijskom Naravno. Sektoru, u kulturi, u svim elementima zapravo imamo... Ali je ključno da 30 milijardi kuna koje HZZO što ubere, a što dobije preko proračuna, 2-3 one milijarde koje su iz proračuna, da je to dovoljno i mora biti dovoljno da funkcionira zdravstveni sustav. Sve ostalo je obmanjivanje hrvatske javnosti i ide se na ruku centrima moći koji ne žele da sustav bude uređen. Profesore, tu ćemo prijeći na usko politička pitanja, jer su očito bez njih se ne može to riješiti. To je pitanje političke volje. Dakle, nije pretpostavljam pitanje znanja. Evo, čuli smo ovdje čitav niz rješenja i prijedloga. Kako, evo, nakon ovih lokalnih izbora, imamo određene tendencije u Hrvatskoj. Se vide se i od ranije. Dakle, imamo na neki način osipanje SDP-a na ovoj, dakle, ljevici, praktično nestanak HNS-a i te jedne političko-reformske, takozvane narodske strukture, ako je to lijevo-liberalna struktura bila. Imamo HDZ koja snagom infrastrukture funkcionira, zadržava rezultate na parlamentarnoj i lokalnim razinama, ne uspijeva u velikim urbanim centrima kao što je Zagreb i Split, načet je, stalno se, dakle, na neki način, ali ne može izići iz te svoje strukture, ne može biti prevaga za rješavanje pitanja. Imamo alternativu, dakle, na desnici i na ljevici puno uspješniju, čini mi se, i na desnici koja, čini mi se, nema jasnu viziju, nema jasno polazište, nema jasan način kako postići politički prag na temelju kojega bi se mogli pristupiti ovim rješenjima, ovim pitanjima. Gledajte, ajmo se vratiti kratko na izbore, neposredno sada na izbore u Zagrebu. Ja ne dijelim hrvatski korpus politički na ljevicu i desnicu, jer naprosto to ne postoji u Hrvatskoj. Postoje samo one snage koje žele da Hrvatska bude uređena država, država bez korupcije, kriminala i nepotizma i svi oni koji imaju osobni interes da se to ne napravi.
U Zagrebu je 100.000, na kraju i 200.000 naših sugrađana dalo svoj glas Možemo. Zato što su Možemo poslali poruku koja nedvojbeno garantira da će oni odstupiti od uhodane politike koju je provodio Milan Bandić. Dakle, od percepcije korupcije. Tako je. I tu je Možemo postigao jedan odličan rezultat. Međutim, Možemo je nastao u inkubatoru HDZ-a. U vrijeme Ive Sanadera. Baš me zanima ta, to je. Da. U vrijeme Ive Sanadera on je pokušavao mijenjati HDZ. Vi se sjećate kako su mediji govorili kako je Sanader proeuropski orijentiran, ali je HDZ loš. Da, mainstream je, to je bila osnovna špranca. I on je pokušavao mijenjati HDZ, što je bilo otpor. HDZ nakav kakav ga je ostavio Tuđman. Što je bio otpor u članstvu i on to nije uspio napraviti. I tada on pokreće financiranje civilnih udruga. Tako da silni novci iz proračuna, 3 milijarde kuna godišnje odlazi iz proračuna za civilne udruge, to vam je opet jedan cijeli Pelješki most. Mi smo 10 godina čekali da nam netko da kredit da napravimo Pelješki most. Kad vi gledate ljude oko Tomaševića, onda ćete vidjeti da su to svi ljudi koji su nastali, kao što sam rekao, u HDZ-ovom inkubatoru. Oni su bili u raznim udrugama, u raznim asocijacijama, u raznim projektima, u raznim... A sve je to financirao HDZ. I sad, zašto je to HDZ radio? Zato što je htio oslabiti SDP. Međutim, HDZ se sve više i više pomiče prema lijevo, slabi SDP. SDP danas više nije relevantna stranka i vjerojatno će... Kako je u cijeloj istočnoj Europi, vi ako gledate, u cijeloj istočnoj Europi sve one stranke koje su uvele zemlju u demokraciju i one koje su zadnje bile na vlasti su prije demokracije nestale, su nestale. Da, jedino u Hrvatskoj SDP na putu da nestane, njegov prostor je ušao Možemo i HDZ koji će vjerojatno to doživjeti na sljedećim parlamentarnim izborima. Sad se postavlja pitanje, što je trenutno Plenković i koji je njegov interes? Ja sam to u Sabor govorio. Ako se sjećate, ja sam rekao, Plenković je na plenarnoj sjednici Sabora gdje se govorilo o obnovi grada Zagreba sa govornice pozvao Možemo da se priključi njegovom timu da se napravi program za obnovu grada Zagreba. Zašto je to tako? Pa zato što i Plenković zna da su oni njima prirodni saveznici. Vi ćete se iznenaditi kolikom lakoćom će HDZ surađivati sa Možemo. Ali... I još nešto vrlo važno. Vi kad pogledate sad prve poteze Možemo, njihove kadrovske križaljke, pa to sve ljudi koji su stvoreni u vrijeme Sanadera. Moram priznati da nisam pratio razvoj tih karijera i na taj način, iako ja, dakle, taj razvoj civilnog spektra i društva i ljudi koji se pojavljuju oko Možemo, ne isključujem, dakle, tu agendu, jer u to vrijeme i Sanader je znao govoriti u jednom razgovoru koji sam imao s njim vezano za politike, pitao me oko nekog jednog mog teksta, pa je pokušavao objasniti da je to u to vrijeme bio na neki način imperativ, zahtjev Europske unije. Uvijek je to za govorio, prikupne. To međutim, ja ne prihvaćam isto tako te činjenice, tako je. Mi smo već veliki dečki i dosta o tome znamo da bi vjerovali jasno, gledajte. Evo, još samo da se osvrnem na ovo. Iako ja ne dijelim tako političku scenu, postoji i desna politička scena. Vi ste vidjeli da u izborima za grad Zagreb ni Škare Ožbolt, ni Damir ili Davor, već kako ga zovu iz HDZ-a, ni Miroslav Škoro, ni Vesna iz Bandićeve stranke. Nitko jedva da su prešli izborni prag. Zašto? To me zanima. Zašto vi mislite šta je razlog? Iz vrlo jednostavnog razloga. Nisu relevantni, nisu prepoznati. Oni nisu... osobno ili stranke i politički programi? Ja bih rekao oni osobno, a onda i svi ono što stoji iza njih. Znači, oni nisu prepoznati od desnih birača i ljudi su im okrenuli leđa i većina nije prešla prag. Mi danas imamo u Zagrebu situaciju da može sa 200.000 glasova može vladati Zagrebom. Ali je još šokantnije. Na veče proglašenja pobjednika, ako se sjećate, vidjelo se da Miroslav Škola ulazi u drugi krug. On je tada sa govornice
napravi jedan gaf nepojmljiv u ozbiljnoj politici. Baš me zanima, ćemo li o istom misliti. On je pozvao Vesu Škare Ožbolt, Davora iz HDZ-a i Jelenu iz Milana Bandića da mu pomognu da dobije izbore u drugom krugu. Znate koga je zaboravio? Zaboravio je Most. Most je ušao sa 3 mandata nije unutra. Slučajno. Nije slučajno. Nije zaboravio slučajno. Je Most, a zvao je sve ove stranke koje su već uključene u društvena gibanja, već su sudjelovali u vlasti, već imaju puno pozicija na kojim se u gradu Zagrebu može prigovoriti za politiku koju su vodili. Da, ja kad o tom već razgovaram, onaj, kad taj detalj spominjamo, meni je onda u toj večeri kad je Škoro govorio o rezultatima, ja razumijem u odnosu na sve ostale, pobjedio je HDZ, što je njemu najvažnije bilo, dakle ušao i u drugi krug u finale, međutim njegova poruka, mi smo stvarili svoj cilj. Meni je ta poruka zloćudna do kosti, s obzirom da, a nakon toga taj poziv na referendum za spas Zagreba i Hrvatske. Međutim, gledajte, slažem se tu s vama za Most. Ja mislim da Škoro zapravo nije tako promišljen, iskreno govoreći, da to nije neka skrivena agenda. On je to rekao podsvjesno. A moguće, ali podsvjesno uvijek kažete ono da, što... Je. Ali još nešto. Tu i možemo ulazi u jednu zamku. Oni su izabrali SDP za koalicijskog partnera koji će im biti tako veliki uteg da oni će to jako teško nositi. Oni da su htjeli čist Zagreb, oni da su htjeli Zagreb transparentan, oni da su htjeli Zagreb u kojoj će moći provoditi svoje politike, oni su jedinog partnera na političkoj sceni trebali imati u Mostu, koji nema nikakvih repova iza sebe u gradu Zagrebu, istina. A dobili bi 3 glasa, imali bi apsolutnu većinu, vrlo relaksirajuću većinu u zagrebačkom parlamentu. Ali što to zapravo govori o Možemo? Govori, ja neću sad tu, dakle, ti ljudi imaju legitimitet, imaju pravo, neka upravljaju. Iskreno se nadam da će uz sve što će pokušati napraviti, barem očistiti jedan dio te perspektive Zagreba, dakle, od korupcije. Ljudima najviše ta percepcija ubija u pojam onaj, i to je najveći problem. Tako je. Međutim, ta skupina ljudi iza Tomaševića, Rada Borić, Celakovski, ovaj Vili Matula, svi oni skupa zapravo, pa oni ne mogu van SDP-a. SDP je zapravo ono što njih određuje. Njihova paradigma je antifašizam, to je Tito, i sad oni će vjerojatno iz pragmatičnih razloga malo manje, dakle, antifovat, jer će im biti potrebna na kraju krajeva država, time će i Plenkovića uvoditi u veliku nevolju ako to budu radili, a država mora s njima surađivati na lokalnoj razini. Tako da oni, mislim, logično bi bilo ovo što vi govorite, da su išli s Mostom, međutim, mislim da je tu ideološka ta zapreka puno veća i da su zbog toga išli ljevica, na ljevica ima svoju ideologiju koja je vrlo, vrlo bremenita prema u odnosu na hrvatski narod. Ja ću samo podsjetiti da ta politika ljevice se odvija sa pozicije vlasti, dok ste vi u opoziciji, dok ste vi tamničavali u Kraljevini Jugoslaviji i tako dalje, to je jedna druga pozicija, sasvim je druga kad ste 45. došli na vlast. Međutim, ta antifašizam koji se u Hrvatskoj isto mora demistificirati, 45. partizani ulaze u Zagreb i iseljavaju nakon rata u 2 tjedna 5000 vlasnika stanova u centru grada Zagreba, koji su svi mislili da su uredni građani koji nisu sudjelovali u nikakvim ratnim operacijama. Tako je, Zagreb, centar Zagreb u to vrijeme imao nešto preko 70.000. Možete zamisliti, trećina stanovništva je u 2 tjedna iseljena iz svojih domova. To je antifašizam hrvatski. Drugo, čim su partizani ušli u Zagreb, srušili su spomenik vrlo brzo nakon ulaska Banu Jelačiću. Zašto? To su bile horde. To treba reći, Hrvatska je bila okupirana zemlja u kome veliki dio partizana je to doživljavao kao ratni plijen. Tako je. I srušili su spomenik Banu Jelačiću. Banu Jelačiću, jer je on bio sinonim hrvatstva. Tako je. Nakon toga vrlo brzo oni hapse Hebranga kad je izgovorio da Hrvatska ima pravo na svoju državu. Bio je s njima za stolom. Bio je s njima za stolom, bio je s njima u šumi, bio je s njima sa puškom, ali kad je progovorio da Hrvatska ima pravo na svoju državu, oni su ga uhapsili, stavili su mu lisice, odveli ga u Beograd, vezali za radijator i zatukli. Nakon toga, mjesec dana nakon rata, oni su srušili spomenik Šimi Starčeviću, najvećem oponentu Vuku Karadžiću. Da, da. Koji je napisao prvi pravopis hrvatskog jezika na hrvatskom jeziku.
Zašto su ga srušili? Ulazi mali vod od 20-ak partizana u Karlobag i oni imaju svog komesara i oni idu odmah na mjesto gdje je spomenik Šimi Starčević i ruše ga i bacaju u more. I u konačnici, da se pokaže kako su naši komunisti, hrvatski komunisti, bili u podređenom položaju prema srpskim komunistima i partizanima i držali hrvatski narod 45 godina u zarobljeništu, kako mentalnom, intelektualnom i financijskom, je dokaz sami Tuđman. Tuđman je bio ljevičar, bio je komunist, sjedio je sa njima za stolom i što su napravili? Onog trena kad je rekao da hrvatski narod ima pravo na hrvatsku državu, oni su rekli on je čovjek opasni namjera. Naravno. Odrekli su ga se i do dan danas SDP nije promijenio svoju politiku. Zanimljivo, kad govorite, ajde da se osvrnemo malo na Milanovića. Jesu li ovi postupci Milanovića zapravo, kako bi Puhovski rekao, onaj poruke i stavovi nezakonitog sina predsjednika Tuđmana, odnosno u političkom smislu, naravno i HDZ-a? Pa gledajte, Milanović u zadnjih par mjeseci vuče određene poteze koji su se svidili određenim desnim krugovima u Hrvatskoj. To je neosporno. On je postao mali njihov kao mali junak, ali isto tako neosporno da dolaskom Bidena u Americi na vlast, da se bitno mijenja, redizajnira cijela vanjsko-politička agenda Sjedinjenih Američkih Država, a to se posebno odnosi na Bosnu i Hercegovinu. Amerika pokušava zaštititi svoje interese i zapadne interese u Bosni i Hercegovini i ja bi rekao Milanović je tu moguće na dobrom tragu. Mi smo i muslimani ipak bili dva naroda koji smo zajednički u većini onoga vremena kad je bila ratne operacije zajednički branili temelje Bosne i Hercegovine. I to je domovina hrvatskog naroda isto tako. Kad je bila ova deklaracija koju je NATO donijelo, i tu je Milanović poentirao. On je izišao i rekao ja ne prihvaćam da ne postoji treći konstitutivni narod. Međutim, 8.12. je u Saboru ministar Medved donio deklaraciju o političkom pravu hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Ja sam tada rekao Grliću, ministru Grliću Radmanu, da taj dokument će vrijediti onoliko koliko treba da se spremi u ladicu i da nikad više neće biti upotrebljen. Mi imamo pri NATO-u stalnu misiju. Naš veleposlanik je tamo Mario Nobilo. Kad bi Milanović bio vjerodostojan i pokazao Plenkoviću da je veći zaštitnik hrvatskog naroda i u Bosni i Hercegovini, ali i hrvatske države. Hrvatskoj državi treba zaštita. Mi smo neuređeni. Mi nismo završen projekt. Hrvatska država, ne Bosna i Hercegovina. Kad bi Milanović htio pokazati Plenkoviću da je on zaštitnik, iskreni zaštitnik Hrvata u Bosni i Hercegovini, onda bi trebao prije ne ići na samopromociju. Ja sam tražio da bude konstitutivni narod hrvatski u toj deklaraciji NATO, nego bi on trebao pozvati našeg veleposlanika Nobila i javno, u krajnjem slučaju u Sabor, postaviti mu pitanje kako uopće došlo do toga da NATO donosi takvu deklaraciju, da mi imamo tamo stalno predstavništvo, da imamo tamo svoga veleposlanika, da nitko nije reagirao i dokument je skoro izišao da Milanović nije intervenirao. To su prava pitanja. Znači, ide se za samo promociju, a ne ide se za suštinsko rješavanje problema. To je bilo naplata, ja mislim, već ubrane zrele kruške. Radi se o sljedećem. Mi smo 8. ili 9. svibnja vijeće ministara vanjskih poslova Europske unije jednoglasno prihvatilo agendu, dakle, non-papera koji je Hrvatska Gordan Radman pripremila i dakle gdje se ide sa ultimativnim zahtjevom prema Bosni i Hercegovini, to je Blinken, vanjska politika Sjedinjenih Država poduprla, da se osigura izmjena izbornog sustava u BiH i to po dva osnova, konstitutivnost naroda i ovom sustavu Sejdić Finci. Prema tome, to je manje više gotova priča bila. Čak su i Njemci koji su vrlo rezervirani prema toj konstitutivnosti naroda zbog svog legendarnog ustavnog patriotizma i vjerojatno koketiranja s Turskom i pitaj Boga s kakvim sve stvarima, i oni su pristali na to. Na tome, tu je Milanović samo bio bolji, pametniji komunikator jer mu je brže potegao. Moguće. Da, brže potegao. Evo, o tom se radi. Ali odgovornost u politici mora biti
do konačnici, slažem da se vidi ko je što radio. Prema tome, ako je Milanović htio poentirati da bi bio meni osobno vjerodostojan, on je morao pozvati našeg veleposlanika pri NATO-u, Marija Nobila, i tražiti javno očitovanje zbog čega je on morao javno to prozvat, bez obzira što je Radman Grlić određene aktivnosti radio, ali je neosporno da je Milanović prvi o tome progovorio. On je, tako, i on je... Zašto to nije napravio Mario Nobilo? A sad, pitam, zašto je propustio to dokumente? Stane, ma Mario Nobilo je na kraju krajeva tu uvijek, je, on nije glavni komunikator. To su mogli Milanović ili Plenković povući, ne čak ni Gordan Grlić. Zašto on brifira? Idemo sad ovako na par stvari koje osvrnili smo se tu na tu. Zašto desnica ne uspijeva artikulirati jedan snažni politički pokret, jedinstven, značajan? Ima li smisla ovo zazivanje zajedništvo nema alternative? Vi ste nedavno govorili da zapravo desnica nema profilirane lidere. Da je to ključni problem. A je li samo to problem? Zašto ih nema? Zašto recimo civilna agenda na ljevici stvori politički pokret Možemo, a udruga U ime obitelji, Vigilare i cijeli taj spektar udruga koje već godinama pokreću cijeli niz inicijativa, nude rješenja, zagovaraju različite, dakle, vrijednosne i svake ostale stvari, ne uspijevaju ništa napraviti. Zapravo vrlo često se pojavljuju kao kamen smutnje zapravo u stvaranju ozbiljnih političkih projekata. HDZ zadnjih 30 godina glumi desnu političku opciju. I kroz proračun Republike Hrvatske silno financira sve lijeve, svjetonazorski lijeve udruge kao javni sektor. Dok u isto vrijeme isti taj HDZ na desnici traži loše kandidate, potpomaže i da dođu na neke pozicije i onda ih drži kao moralne, financijske, političke taoce koji ne mogu ništa napraviti. Ali ja ne bi dijelio hrvatski korpus na lijevi i desni. Okay, u Hrvatskoj postoji samo dva korpusa. Oni Hrvati, i politički i obični Hrvati, koji žele uređenu državu, pravnu državu sa vladavinom prava, i oni kojima odgovara ovakva situacija. Evo, zamislite vi državu u kojoj odgovorni političar vodi 30 godina kroz HDZ i kroz SDP politiku, a u isto vrijeme 240.000 naših sugrađana je ovršeno. 84% tih ovrha je na struju, vodu i plin. 300.000 naših sugrađana je odselilo iz Hrvatske. I ono najbrutalnije, u Hrvatskoj se svake godine rodi 37-38.000 nove djece. Ali se u Hrvatskoj svake godine napravi i 8.000 abortusa. Hrvatska, kao demokršćanska, socijalna država, po glavi stanovnika izdvaja 31 kunu za svako novorođeno dijete. U isto vrijeme, svaki građan, pa čak i ono dijete koje se rodilo mjesec dana prije, izdvaja 740 kuna za civilne udruge. Profesore, ko je donio taj proračun i zašto je tako koncipiran? Tu je temelj problema Hrvatske. Pravedne Hrvatske. Tako je. Mislim, doći ćemo do pravedne Hrvatske, ali da ne bi zaboravio. Ovako, mnogi će reći, ajde kolokvijalno da je nazovemo ta desna Hrvatska. Slažem se da je to vrlo upitan pojam, desna i lijeva Hrvatska. Ali da bi ljudima lakše bilo zapravo prepoznat što hoću i ja i vi reći u datom trenutku, evo kad ste spomenuli pobačaj. Mi godinama imamo stranu, do duše, franšizu Hod za život. Promocija, dakle, političke, kulturne, vrijednosne i svake druge bitke za spas života zapravo, dakle, za rađanje, a ne za pobačaj. Godinama se to događa na ulicama, godinama imamo čitav niz sličnih akcija u čitavom spektru, dakle, molimo pred crkva, pred bolnicama, nema šta se ne događa, i sve su to legitimne političke, dakle, aktivističke akcije. Međutim, imam dojam da to postaje pomalo kulturološki ritual i da se usmjerava svijest u alternativu, a da se odlučivanje u institucijama prepušta onima koji imaju sasvim suprotan pristup stvarima. Kad će ta desna Hrvatska i kako, to mene zanima i vjerujem naše ljude, koji je model da desna Hrvatska umjesto hodanjem po ulicama počne hodati u Sabor, u institucijama zajedno s vama i s čitavim nizom ljudi. Bilo bi zanimljivo da ta desna Hrvatska, nazovimo je, koja hoda za život, da u vrijeme donošenja proračuna Republike Hrvatske
to su ta ključni tjedan dana, da ta dođe hodat pred Sabor. Na Markov trg. Na Markov trg i tražiti da se umjesto ove 31 kune za svako novorođeno dijete, barem prepolovi ovih 740 kuna po osobi i po novorođenom djetetu za civilne udruge i da recimo 8000 majki koje se odluče za prekid trudnoće, jedan veliki broj je majki koje ima je to treće dijete. I prema anketama one se odlučuju za prekid trudnoće radi financijske situacije. Pa kad bi recimo umjesto 31 kune za svako novorođeno dijete se uzelo od onih 740 barem 300 kuna, to bi bilo 1,5 milijarde kuna za svako novorođeno dijete. Da. To je demografija, to je natalitetna politika, to je čuvanje svog naroda i to nije populizam. Istina, slažem se, to su brojke, to su egzaktne činjenice. Međutim, ponovo dolazimo do pozicije. Da bismo institucionalizirali ovo čemu mi pričamo, ovo što vi govorite, definitivno nema alternative. Mislim, to su razumne, vjerojatno velikoj većini ljudi koji nas gledaju i slušaju, vrlo prihvatljive pozicije i to bez obzira na neka, čak rekao bi svjetonazorski stav. To su normalne, racionalne, ljudske stavke. Ali kako doći u poziciju da u Saboru imamo 101 recimo Vrkljana ili nekoga sličnoga ko će na isti način razmišljati i biti spreman ozakoniti tu svoju političku odluku kroz ustavne promjene, kroz zakone koji će, jer zakoni su zapravo novac, zakoni su proračun, zakoni su akt političke volje. I kako, dakle, na taj način, koja je pretpostavka kako doći do te činjenice, jer imamo paralizu sustava. Mi danas imamo takvu neravnotežu u Saboru da zapravo nitko ne smije iskoračiti svoje nekakve luđačke košulje. Zato što svi čuvaju svoju fotelju. Vi imate u Saboru 24 mandata desno od HDZ-a. To nikad nije bilo u povijesti. Nikad u povijesti hrvatskog parlamentarizma nisu bila 24 mandata desno od HDZ-a. Što su napravila ta 24 mandata da discipliniraju HDZ-a kod donosenja proračuna da se majkama povisi sa 31 kune na 300 kuna? Ništa. Pa evo, idemo mi, najavili smo otvoriti pitanje i oko ovog zakona o civilnim žrtvama Domovinskog rata. Ja recimo slušam, mnogi mi prigovaraju da imam nekakav negativan odnos prema Škori. Nemam, prema politikama imam pozitivan ili negativan odnos. Ja slušam recimo, oni imaju 10, čini mi se, mandata. Zajedno s vama, s Karolinom, sa čitam suverenistima. Dakle, to je već jedna relevantna skupina ljudi. Pretpostavljam da bi u HDZ-u bio čitav niz ljudi koji bi poduprijeli tu stvar, neovisno dakle o političkoj nekakvoj disciplini u velikim strankama i tim stvarima. To su nevjerojatno loše i glupe kritike, dakle, tog zakona koji realno ima rupa. Čitav niz opasnih nedostataka, ali ako vi idete džonom, dakle, samo, da je medved izdajnik, da je jasno, taj zakon izraz srpsko-trgovačke nekakve koalicije, trgovine, ovoga ili onoga, i ne govorite ni jedno rješenje, kamo to vodi? Mislim, zapravo izručuje li to zapravo... Ja ću vam reći najprije prvi dio odgovora, koji je možda politički. Gledajte, meni pristupaju u Saboru članovi HDZ-a, ne 1, 2, 3, koji me pozovu na kavu dok se mogla pit kava i koji me uvjeravaju da imaju isti svjetonazor, istu priču i istu razmišljanje kao ja. Ja onda kažem, dobro, evo, sutra dan objavi da prelaziš kod mene i Karolina Vidović Krišto, joj, pa ne mogu, financijski sam ovisan. Onda bi oni bili žetončići, a ne vi, jel tako, kako vam pravi prigovor. Civilne žrtve. Bila su dva prijedloga, odnosno prvo čitanje i drugo čitanje. To još nije došlo u Sabor Republike Hrvatske. Upućen je s vlade taj. Upućen je, ja sam malo ga proučio i pročitao i mislim da je za pozdravit što će se napokon riješiti problem civilnih žrtava. Tu prije svega mislim emotivno na 402 djece. Tako je. Mislim da je 402 djece. To je prestrašno da 30 godina nakon Domovinskog rata mi nismo riješili problem statusa obitelji, majki, očeva, braća i sestara od tih jadnih djece koja su poginula. I radi toga, bez obzira što se drugo, da li će ući netko koji je sjedio u debeloj pozadini pa čuvao skladište pa doći u poziciju da naplati, to mi je manje bitno. Ja se nadam da zakon, koliko sam vidio, ima osigurače kojim će se spriječiti da pojedinci koji su napadali Hrvatsku dođu u poziciju da preko tog zakona
mogu sebi određene materijalne ili pozicijske stvari ostvariti. Mislim da zakon to ne bi smio dozvoliti. Ja ga još nisam pročitao pažljivo. Nadam se da ima takve osigurače. A sve ovo ostalo, nakon 30 godina, sa žaljenjem mogu reći tek je sad došlo vrijeme, ali podržavam i smatram da je taj zakon potreban bio puno ranije ga donijeti. Slažem se s vama, dakle, ali meni je bitno, meni je drago da vi je upravo kao ugledan čovjek, dakle, kome politika nije zapravo jedini temelj tog nekakvog društvenog ugleda i društvenog statusa u Hrvatskoj, jer imate, dakle, svoje ime i prezime izvan politike. Dakle, da kažete, da pošaljemo poruku ljudima, ljudi moji, nemojte slušati tipove koji pokušavaju zapravo, kojima je veći cilj ocrniti nekoga nego postići korisnu stvar za Hrvatsku. Pa to je jednostavno potpuni idiotizam. Ja sam zapravo sigurno taj koji ću uvijek podržati i smatrati da ono što je dobro za hrvatski narod, da je to vrijedno da dođe u Sabor i da se to izglasa. Upravo to. Međutim, u zakonu ima čitav niz stvari će trebati. Ja sam proučavao malo te stvari. Onaj, u par članaka ima nedorečenosti. Pa dobro, onaj članak broj 5, ako se dobro sjećam, on je dosta kvalitetno postavljen. Je. Možda negativistički. Ne smije taj. Ne bi trebalo možda tako biti ko ne može u doći. U nacrtu, evo, pročitat ću to. Da. Članak 5, piše prava ne mogu ostvarivati. Ne. Pa sad piše pripad, to je u nacrtu bilo. Mislim da je to ušlo čak i u prijedlog koji je išao sad na odbor pa na Sabor. Dakle, pripadnici, pomagači ili suradnici neprijateljskih vojnih, paravojnih postrojbi koji su sudjelovali u oružanoj agresiji na RH, kao ni članovi njihovih obitelji temelje njihovog stradavanja. E sada, ovo je eksplicitno. Ključno je da taj zakon ne može biti podloga ni jednom pojedincu koji će ga politički tumačiti, da se to pretvori u zakon koji podržava, priznaje i promovira da je to bio građanski rat. E, pa upravo to je bit stvari. Iznimno je važno da ste upravo to naglasili. Jer ovdje bi trebalo, čini mi se, još dodati uz definiciju zakona. Dakle, ovdje bi trebalo dodati, dakle, da ne može se samo govoriti o vojnim, paravojnim i ostalim neprijateljskim postrojbama, jer su ljudi na okupiranom području Republike Hrvatske, dakle, i bez ratnih operacija i bez čega, bili, dakle, pod diktaturom, bili pod nevjerojatnim robstvom, dakle, svačim seksualnim, radnim, svakakvim drugim, dakle, od čitavog niza javnih, dakle, institucija, obrazovnih, zdravstvenih, svaki drugi, koje su bile u funkciji neprijateljske agresije prema Hrvatskoj. I to se ne smije zaboraviti. I s druge strane, mislim da bi dobro bilo da ne bi smjeli ostvarivati prava, dakle, ljudi koji su na okupiranim područjima, i zanima me šta mislite o tome, čisto sa humanističkog stajališta, koji su stradali kao kolateralne žrtve hrvatskih oslobodilačkih akcija. Ma naravno, nema rata bez kolateralnih žrtava. O tom se radi. I one nisu upućene da budu žrtve radi toga da se htio neko da oni budu žrtve, nego se to događa u svakom ratu. Ali to ne može biti dio ovog zakona. Tako je, slažem se. Evo, recite mi ovako, imamo jednu zanimljivu inicijativu, zanimljivu koaliciju u Vukovaru, koji je emotivno vrlo bitan čitavoj Hrvatskoj, dakle, bez obzira što je to na izgled komunalna politička struktura. Penava Sabo su sklopili koaliciju, dakle, u Skupštini grada, u gradskom vijeću zapravo, i osnovna poruka je bila integracija školstva na razini, dakle, vrtića, obrazovanja na razini vrtića, osnovnih i srednjih škola u Vukovaru. Kakav pravac i kakav razvoj, vidim da su, dakle, srpske stranke, političke institucije žestoko reagirale protiv toga. A kakav pravac i kako očekujete razvoj te inicijative? Ja ću to najprije reći da je Miloradu Pupovcu to pitanje opstanka. Smisao njegova postojanja i bavljenja politike je upravo da pravi razlike unutar građanskog korpusa Hrvatske. Mi smo građanska, između ostalog, i građanska država u kojoj ne bi trebalo nikog pitati da li je katolik, musliman, pravoslavac, da li mu je tata Čeh, mama tata Srbin, tata. Po meni mi smo građan Republike Hrvatske, hrvatski državljan. Apsolutno podržavam da na svakom mjestu gdje se nastava odvija u Republici Hrvatskoj, da se mora provoditi isti program. Međutim, ja sam, tu nema uopće rasprave i tu Pupovcu treba i ovaj Ivan Penava i njegovi koalicijski partner, treba jasno izići na vidjelo, treba jasno to artikulirati i reći da su oni remetilački faktor u pokušaju da se tamo dovede do nekakvog normalnog, civiliziranog. To je integracija. Međutim, ja ću isto tako reći da, ja sam to govorio i prije,
Ukoliko u Hrvatskoj postoji u mom Gospiću, ukoliko postoji jedno dijete koje je srpske nacionalnosti, koje je talijanske nacionalnosti, i mislim da ima jedan Mađar, i želi njegovi roditelj da on uči svoj mađarski pored nastave i pored škole, onoga što je program Hrvatskog ministarstva, da želi da uči dio politike, dio povijesti, dio kulture, Mađara, Srba, Talijana, ja sam uvjeren da Hrvatska država dovoljno moćna da svakom tom djetetu to osigura. Na svakom mjestu u Hrvatskoj, u svakoj školi. Međutim, nikad neću biti za to da Pupovac sa svojim trabantima diktira hrvatskoj vladi kako će se ponašati, koje će donositi odluke, koje će donositi zakone, jer to je smisao njegovog postojanja. Onog trenutka kad se Hrvatska uredi kao država u kojoj će svak koji uči, svako dijete koji uči hrvatski nacionalni program, želi nešto učiti svoje obitelji, tradicije, nacionalne manjine, bilo što, onog trenutka kad se u Hrvatskoj prihvati taj koncept, tog trenutka Pupovac više nije potreban. I ja sam već puno puta govorio da je on politički nerelevantna osoba, potpuno nebitna u hrvatskom korpusu. Njemu legitimitet daje HDZ. Ma njemu legitimitet daju ustavno-pravne i političke, zakonske, formalno-pravne slabosti hrvatskog državno-političkog poretka. Slažem se. Jedna od važnih stvari koje treba u Hrvatskoj više promijeniti je hrvatski ustav, ali to je jedna druga tema, bit će i za to prilike. Naravno. Radi se o sljedećem. Ja sam recimo nakon Penajine inicijative vidio, naravno nema nikoga u Hrvatskoj ko nije s oduševljenjem normalnog čovjeka to podupro, međutim, ta inicijativa će biti samo zapravo alat za sukobe lokalne i nacionalne vlasti, zato što u ovom trenutku jednostavno prvo HDZ, čak kad bi htio, ako želi sačuvati ovakvu vlast, ako ja nikad po tim uvjetima ne bi čuvao, on mora poštovati te tri Pupovčeve ruke. Međutim, on ne može čak ni da hoće promijeniti to pitanje, jer da bi se uveo relevantan sustav integriranog obrazovanja, gdje će dijete mađarsko, grčko, rusko, rumunjsko, srpsko učiti dodatno svoj jezik, kulturu i tradiciju, a biti obavezno učiti hrvatski, dakle, obrazovni program, to se mora promijeniti Ustavni zakon o pravima nacionalnih manjina. Da. Koji je 2002. godine mora se mijenjati ustav. Zapravo ali ja stavio mislim, omču na ali ja mislim na da, još, da je jedan drugi problem. Mi sad možemo nabrajati do, malo je ova emisija, od jednog do drugog slučaja što u Hrvatskoj ne valja i što treba promijeniti. Ali je ključno svim tim slučajima da je Hrvatska moralno politički posrnula. Onaj ko je doveo do tog moralnog i političkog bankrota, mi smo politički moralno bankrotirali, je nažalost HDZ i SDP. Da li oni mogu mijenjati svoju koga, politiku? Ko profesore može, evo, da, kako doći do toga, ok, da njih dvoje odbacimo iz ovog sustava, kako doći u situaciju da njima kažemo zbogom momci, idemo sa drugom... To samo može reći hrvatski narod. Ali mora imati sustav, mora imati mehanizam, je li to izborni sustav? To može reći samo hrvatski narod. Može li se ali to bez referenduma? Ali je neosporno, ako vi imate dvije politike koje su dovele do toga da je 240 tisuća ljudi ovršeno, da je 300 tisuća iseljeno, da se godišnje pravi 8 tisuća, to je 240 tisuća prekida trudnoće od stvaranja hrvatske države. To je strašno, to je ubijanje hrvatskog naroda. Tako je, prema tome. I onda u krajnjem slučaju da se 30 godina u Vukovaru čuva taj dupli obrazovni sustav, i da niko nema volje da to promijeni. Da srpska djeca uče povijest, ispričavam se zapravo da smo mi bili agresori na njihove srpske zemlje. Tako je. To je to. Prema tome, Hrvatskoj trebaju novi političari, ljudi koji će jasno reći da je glavni problem u Hrvatskoj nije ni lijeva ni desna ideologija, nego korupcija, kriminal, nepotizam i pogodovanje određenim interesnim skupinama. Može li se to bez izbornog sustava promijeniti? Može. Dokaz vam je izbori u Zagrebu. Bez obzira koliko je Možemo imao novca, koliko su oni bili umreženi, koliko su oni dugo trenirali, ali su naši sugrađani u određenom trenutku prepoznali upravo kao to. Oni neće biti sljedbenici korupcije, kriminala i nepotizma koji je dotada vladao. Ajde, iz vaših da li će oni to napraviti? O tome potome. Iz vaših usta u Božje uši imamo 10 sekundi do kraja. Namjerno ćemo probiti još 10, 15, recite mi. Da ste
na čelu vlade bili ste, iako je to državni praznik, sutra bili u Brezovici na dan takozvanog antifašizma. Da, sutra treba biti u Brezovici, ali prije toga premijer Plenković treba sazvati konferenciju za tisak i reći sve ono što je grijeh lijevih struktura prema hrvatskom narodu i reći da se on kao hrvatski antifašist svega toga odriče, jer oni koji su otišli u Brezovicu, njih 60 i nešto sa Capom na čelu, gdje je bilo u principu 60 Hrvata, jedan Srbin, jedan Mađar ili tako nešto, oni nisu mislili da će oni 45. rušiti spomenik Šimi Starčeviću, Banu Jelačiću, da će Hebrang završiti u Zagrebu, da će u Beograd da će biti zatučen. Oni nisu mislili da će ta struktura partizanska smatrat Hrvatsku okupiranom državom. Prema tome, da, jer je to hrvatski narod bio tamo. Mi smo imali dva rata. Imali smo s jedne strane jednu ideologiju, da, fašističku, i drugu ideologiju komunističku. Dva totalitarna sustava. U tome nema poštenih i nevinih. Da. Postoji samo interes Hrvatske države. Ali imamo i Labinsku republiku koju bi trebala afirmirati fašizam, ali ništa. Hvala vam, profesore, na gostovanju u Budnici. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, bila je ovo Budnica sa profesorom Vrkljanom. Do nove emisije, do susreta sa našim književnikom Mirom Gavranom. Ugodno večer i laku vam noć.